Evo ga, lijep pozdrav svima, dobar dan, još jedan put, po drugi puta. Ovo je nastavak naše sesije predavanja o Zrinskima i Frankapanima, odnosno o njihovoj književnoj djelatnosti i utjecaju onoga što su oni kroz tu književnost radili, te činjenici da je njihovo književno djelovanje svakako utjecalo i na društveni život onoga što se događalo bilo na hrvatskim prostorima, bilo na širem teritoriju, odnosno teritoriju Europe, odnosno sve to utjecalo je naravno i na politički segment. Ne možemo naravno sa preciznošću definirati koliko je njihov književni krug bio i njihovo književno djelovanje bilo uvjetovano njihovim političkim djelovanjem i obratno, dakle koliko je uspjeh njihovog književno stvaralaštva postiglo upravo zato što su i Zrinski i Frankopani bili aktivne političke osobe. Međutim, do toga ćemo doći nakon što još razjasnimo određene detalje njihovog života i političkog djelovanja. Jel? Ovdje sa desne strane dolje imate dakle prikaz između ostalog dakle i hrvatskih zemalja iz tog novovjekovnog razdoblja, odnosno prikaz zemalja koje su potpadale pod korpus onoga što iz povijesti znamo kao Hrvatsko kraljevstvo. Ti dijelovi, kao što smo već rekli zadnji puta, jednim dijelom bili su rascjepkani upravo u tom razdoblju novovjekovlja između Venecije, odnosno Mletaka s jedne strane, dakle kada je riječ o dijelovima Dalmatinske obale, slavonski dio, odnosno istok i dio ispod, južno ispod Kupe, bili su dakle pod upravom i naravno i vojnom, okupacijskom i političkom, jel, pod upravom Osmanlija, odnosno Osmanskog carstva, dok je ostatak Hrvatske, uključujući i dijelove koji su bili pod direktnom upravom Bana, priznao vrhovnu vlast Habsburgske dinastije upravo u želji da očuva onaj dio relikvije relikvijarum, odnosno ostatke ostataka koji su uspjeli se sačuvati teškom mukom do duše nakon svih tih osmanlijskih upada. Zadnji puta smo govorili o jednom cijelom nizu bitaka koje zapravo nisu prošle povoljno za hrvatske prostore, isto tako naravno i za hrvatske velikaše. Međutim, došli smo i obradili smo i točku Sisačke bitke koja nam se pokazala kao ključna i prijelomna točka u biti u samom u samim sukobima sa Osmanlijama. Iako ono što svakako treba naglasiti je činjenica da nisu sukobi između Osmanlija i Hrvatske s jedne strane, odnosno hrvatskih vojnika, odnosno i dijela austrijskih vojnika, završili naravno sa ovom pobjedom i bitkom kod Siska. Ti ratovi se zaustavljaju i vidjet ćemo tek da je nešto što možemo nazvati oživjelom hrvatskom, odnosno Croatia Rediviva, nastupilo zapravo doslovce na samom kraju 17. stoljeća, već zapravo kada su Petar Zrinski i Krsto Frankopan, glavni protagonisti ove naše šire priče, zapravo ubijeni. Dakle, ono što možemo zaključiti nakon Sisačke bitke, prvi puta je došlo do stvaranja vojnog balansa i na području Hrvatske, to se svakako reflektiralo i na područje Ugarske, jer znamo da je jedan velik dio osvajanja u biti se događao i dakle istodobno i na području same Ugarske. Dakle, sa ovom pobjedom stvara se ravnoteža gotovo na svim bojištima
I kao posredni rezultat, da tako kažemo, Sisačke bitke, događa se nešto što se zove Žitvanski mir, koji je potpisan 1606. Dakle, osmanlijski nasrtatelji su bili zapravo primorani na neki način sklopiti prvo primirje koje, da tako kažemo, nije išlo njima u prilog. Tada su vraćeni neki dijelovi hrvatskog prostora, poput grada Čazme, poput same Petrinje, koju na kraju krajeva i nisu, kao što smo već čuli, koji nisu podigli hrvatski vladari ili hrvatski ban, ili koju nisu financirali, čiju izgradnju nisu financirali austrijski veleposjednici, već upravo koju je izgradio sam Hasan Paša Predojević u želji za opsadom Siska. Jel? Dakle, upravo iz tog razloga ovaj Žitvanski mir je bio još nepovoljniji za same Osmanlije, jer de facto su ovdje počeli gubiti i utvrde koje su sami gradili. U tom smislu, u jednom širem teritorijalnom smislu, ako govorimo o široj teritorijalnoj jedinici, u ovaj korpus treba zaokružiti sa Moslavinom. Zapravo, Moslavina je bila pogotovo, recimo, za ovo Sisačko, ali i u biti čak i Karlovačko područje vrlo važna, jer je bilo kvalitetno plodno tlo u zaleđu, naravno, sa onim močvarnim segmentom, dakle, koji sada već ide prema Turopolju, a odnosi se na Lonjsko polje. Jel? Dakle, počela je regresija osmanlijskih napadaja, i to je ono što je važno znati. Naravno, biće još velikih znamenitih bitaka, međutim, one neće, i to je ono najvažnije, one neće donijeti važan teritorijalni dobitak za same Osmanlije. Prošli puta smo spominjali i vlaško stanovništvo, odnosno stanovništvo koje nije u razdoblju novovjekovlja prikazivalo etničku, odnosno ono što bismo danas nazivali nacionalnu pripadnost. Oni su se klasificirali prema religijskoj pripadnosti, dakle, to su bili mahom pravoslavno stanovništvo, bilo je djelomice i nešto grko-katoličkog stanovništva, međutim, u zanemarivom broju s obzirom na broj pravoslavaca koji su činili vlaško stanovništvo, i oni su u biti odredili svoj put na način da su bili, da tako kažemo, najamni vojnici one strane u biti koja im je davala povoljnije uvjete za ratovanje. Dakle, ne možemo reći da je tu postojao neki striktni oblik, da tako kažem, nekog, da je tu postojao striktni oblik nekog možda jasnijeg djelovanja, pogotovo u tom političkom segmentu njega, dakle, svakako nije bilo. Jel? Nakon toga, ono što treba reći, ti Vlasi zapravo kreću u jedan svoj, u jednu svoju transverziju prema Habsburzima, sada po prvi puta. Ja. Nije, s obzirom da su kao najamni ratnici sudjelovali na osmanlijskoj strani, dakle, prihvaćajući njihovu vrhovnu vlast, imali su, da tako kažem, privilegije ispovjedanja vlastite vjere, odnosno nisu morali potpasti pod islam, da tako kažemo, jel, niti ga živjeti, a sada su iste te uvjete u biti tražili od Habsburga, shvaćajući da bi to u biti mogla biti strana koja će biti u konačnici pobjednička. Tada oni u svojoj želji da se stave pod Habsburšku krunu zapravo prelaze sa područja današnje BiH na hrvatske povijesne prostore, i to im omogućava i dozvoljava upravo obitelj Habsburg. Jel? To su oni povijesni prostori za koje smo već zadnji puta rekli da
su s njih da je s tih prostora mahom izbjeglo lokalno stanovništvo i da su to ljudi koji su činili u biti tu prvu hrvatsku vojno-političku emigraciju. Ja? Zatišje u biti koje se dogodilo na njihovoj, na istočnoj granici Habsburgskog carstva, naravno, sami Habsburzi su iskoristili za ratovanje po Evropi i sad tu je ta činjenica o kojoj smo govorili da su i neki hrvatski plemići sudjelovali upravo u tim Habsburgskim ratovima. Ta nekakva državno-politička zajednica koju su Habsburzi ostvarili sa hrvatskim plemstvom na saboru u Cetinu 1527. Više se odnosila na to da će Habsburgovci naravno vojno pomagati hrvatske plemiće, odnosno hrvatske povijesne krajeve i da će ih pomoći obraniti u njihovoj grozničevoj bici protiv Osmalija. Međutim, ovo je sad bio jedan novi politički moment i na neki način nešto što jedan dio hrvatskog plemstva nije prihvatio. Zašto? Prije svega, to nije bio dio potpisanog sporazuma. Pod broj dva, turska, odnosno osmalijska opasnost još nije u cijelosti jenjala. Dakle, ona nije prestala. Žitvanski mir je, vidjet ćemo i sami, samo jedan od mnogo takvih mnogih takvih mireva gdje se vraćao zaista samo dio po dio teritorija koji onda u konačnici i nije bio pripajan matici zemlji. Dakle, nije bio pripajan integralnom dijelu Hrvatskog kraljevstva, već je ostajao u korpusu dakle, nove državno-političke tvorevine, ali na teritoriju Hrvatskog kraljevstva, a to je bila vojna krajina. Jel? I to je nešto što hrvatski plemići, velikaši, dakle hrvatski banovi, svi oni koji su vodili i predstavljali hrvatsku politiku, u biti nisu htjeli. Dakle, korijeni urote Zrinsko-Frankopanske kriju se upravo i u ovoj činjenici na sve ono što smo i zadnji puta rekli. Isto tako, s obzirom na činjenicu da je po prvi puta sada ostvaren nakon onog razdoblja od 100-godišnjeg rata o kojem smo govorili zadnji puta, dakle od 1493. od 1593. sada zapravo po prvi puta dolazimo do činjenice da bi se možda nekom jasnijom ofenzivom mogao ostvariti značajan povratak mnogih teritorija koji su hrvatskih teritorija koji su Osmanlije zauzeli, međutim doslovce se dogodilo to da Osmanlije nemaju, da Habsburzi nemaju interes sada više uopće za taj svoj, da tako kažemo, jugoistok, već ih je prije svega zanimalo nešto što se zove, što nazivamo u historiografiji 30-godišnji rat, koji traje od 1618. do 1648. Jel, na prostoru te nekakve centralne Europe. Dakle, 30-godišnji rat nikako i ni na koji način nije bio sfera niti djelovanja, niti nečega što bi bilo u političkom smislu važno za hrvatske plemiće. I dakle, uz to što su trebali koristiti vlastite resurse, za taj 30-godišnji rat, sudjelovati u ratovima koji su im doslovce tuđi i strani, gdje oni ne razumiju uopće za što se bore, trebaju napustiti i vlastitu rodnu grudu, jel, s jedne strane, i dakle ta činjenica da se u biti na prostoru Hrvatske zapravo ne događa ništa, a teritorij, još jedan ogroman dio teritorija, odnosno hrvatskih prostora, je pod okupacijom. I tu se vidjelo već vrlo jasno kako Habsburzi možda i nemaju u političkom planu određen dio teritorija niti vratiti, odnosno da se njima ne žuri
u integriranju hrvatskog povijesnog prostora, već da oni imaju politiku koja se koncepcijski veže za širi prostor Europe. Pogotovo je to došlo do izražaja nakon turskog, odnosno osmanlijskog poraza kod Svetog Gotharda 1664. gdje je obitelj Habsburg zapravo bila pobjednica tog vojnog puta, odnosno te vojne misije, ali kao takva sklapa izuzetno nepovoljan mir sa Osmanlijskim carstvom, što nitko od plemstva, dakle hrvatskog plemstva, nije mogao razumjeti. Također dolazi do još nekih diplomatskih akcija, diplomatsko-političkih, koji nikako nisu išli u prilog hrvatskom plemstvu, koje dovode do jednog velikog nerazumijevanja i u konačnici do nepovjerenja prema samim Habsburzima. Naime, u Vašvaru je također potpisan jedan od mira, ali isto tako bez znanja i sudjelovanja Hrvata, odnosno hrvatskog plemstva, odnosno predstavnika Hrvatskog sabora. I sve to što smo sada nabrojali zapravo bio je povod braći Zrinskima, prije svega, da se povežu, dakle Zrinski su bili ti koji su bili, ajmo to tako reći, perjanica tog pokušaja sustava otpora, i da se povežu s ugarskim velikašima, jer rekli smo također na prostoru Ugarske tinja jedno veliko nezadovoljstvo, jer ni na području Ugarske se zapravo ne događa ništa značajnije i ništa drugačije. I tog povezivanja da se zapravo pruži i prvi pravi konkretan otpor svime onime što su oni smatrali nezakonitim i centralističkim postupcima Habsburgovaca. Naime, ovo zaista jesu bili nezakoniti akti, jer oni nisu bili, su potpisani, niti su bili provedeni, dakle svi ti sklopljeni mirevi nisu bili potpisani sa i dogovoreni na kraju krajeva sa hrvatskim plemstvom. Osim, da tako kažemo, te nekakve uske suradnje jednog dijela plemičkih obitelji s kojima su i Zrinski i Frankopani bili povezani, što obiteljskim vezama, što nekakvim političkim vezama na nižoj razini. Jel? Osim toga, dakle, oni su tražili i povezivanje sa nekim od evropskih država, poput recimo Francuske, Poljske, dakle, kao što vidimo, to je krug katoličkih zemalja. Znate da je to razdoblje kada u Europi zapravo jako buja protestantizam, to je jedan od uzroka radi kojega je došlo do 30-godišnjeg rata. Međutim, dakle, Zrinski i Frankopani se odlučuju za krug katoličkih zemalja, međutim, činjenica je da, na primjer, jedna Francuska nije bila do te razine zainteresirana s jedne strane za ovaj dio, jel, sudjelovanja u diplomatskim akcijama, i sa druge strane moramo znati da je njima u tom vanjsko-političkom, pogotovo vojnom segmentu, bilo zapravo vrlo dobro, jel? Pa nisu imali potrebe za zaoštravanjem odnosa recimo sa Austrijom, odnosno sa obitelji Habsburg. Osim njih, iako je dio Hrvatske bio također pod venecijanskom okupacijom i naravno pod osmanlijskom, ovaj dio plemića, ta jedna šira grupacija, nisu se čak libili povezati ni sa tim političkim strukturama, a sve u želji da se dođe do nekakvog pomaka s te mrtve točke, jer zapravo taj status quo je bio najgori za same hrvatske prostore, jer on nije mogao donijeti ni gospodarski razvoj, ni kulturni razvoj. Dakle, sve je stajalo i bilo u nekakvom vakumu, a to je ono što je u biti najgore za jedan prostor, jel? I za njegov razvoj. Naravno, kroz tu diplomatsku akciju koja je bila neformalna,
ne možemo reći da su je prihvatili svi hrvatski plemići, što je na kraju dovelo do toga da su u biti Zrinski i Frankopani proglašeni zavjerenicima, te su 1671. došli u Beč, dakle došli su razgovarati s vladarom i ono što moramo znati, dakle imali su njegovo obećanje da im se neće dogoditi ništa, već da dolaze na razgovore, da dolaze na pregovore, međutim po svom dolasku su uhićeni i u biti smaknuti u bečkom novom mestu, Wiener Neustadt, kao veleizdajnici, a njihova golema imanja su opljačkana i zapljenjena. Osim što je to bio zapravo, da tako kažem, slom tih velikih hrvatskih velikaških obitelji, ovo je označio i kraj njihovoga roda, doslovce plemičkoga roda. O tome ću reći nešto kasnije, kako je to zaprave izgledalo. Jel? E sad, ono što se događalo nakon toga, pa u tom smislu ne možemo reći da ova na neki način pobuna nije imala pravog političkog odjeka, odnosno ona je poslala ipak jednu snažnu poruku, dakle upravo Habsburzima i njihovim diplomatima, kako i se ovaj prostor ne može zaboraviti, kako on ne može biti netretiran vojno i politički. I u biti sve to rezultirati će velikim mirovnim sporazumom u Srijemskim Karlovcima. Međutim, kako se povijest još jedanput tu zapravo, da tako kažemo, surovo poigrala sa onima koji su bili sigurni da imaju službenu vlast i da su predstavnici službene vlasti, te da se mogu tako centralistički ponašati, činjenica je da su Osmanlije iskoristile upravo ove unutarnje nemire u samoj Habsburškoj monarhiji. Dakle, i oni su, s obzirom da su bili direktno upletena strana, naravno vidjeli ovaj pokušaj pobune Zrinskih i Frankopana, nakon što on naravno nije uspio, Osmanlije procjenjuju da je unutarnja situacija u Habsburškoj monarhiji zrela za njihovo dalje teritorijalno širenje, dakle osmanlijsko. Odnosno da unutarnja situacija za same Habsburške vladare nije dobra, jer evidentno vidjeli smo dolazi do pobuna, te da je monarhija sama iznutra oslabljena. I sad, dakle, po posljednji puta se 1683. skuplja golema vojska koja je opkolila Beč. Dakle, Osmanlije više ništa ne riskiraju, ne idu, da tako kažemo, nekakvim bočnim udarima, ne zamaraju se zapravo velikim brojem utvrda koje su utvrđene kroz taj široki pojas vojne krajine, gdje i sama Ugarska ima svoj nekakav alternativni vojno-krajiški sustav, jel? I međutim, Beč su ovoga puta spasili Poljaci, s obzirom da sami nisu bili toliko opterećeni sa sukobima u tom smislu, iako su naravno bili opterećeni samim zbivanjima kroz relativno nedavno završeni 30-godišnji rat. Turska se vojska u tom smislu povlačila u neredu i ono što je ovdje bilo važno, to je bila ta točka prekretnica gdje sada više nije došlo do situacije da su Osmanlije izgubili sukob, pa je od te točke gdje je sukob bio određen, gdje svaka vojska vratila, da tako kažemo, svojoj kući. Ne, ovdje se dogodilo po prvi puta nešto suprotno, a to je da sad združena austrijska, ugarska, hrvatska vojska i dio poljske vojske u biti kreće u ofenzivu. Dakle, oni kreću na osmanlijski prostor i u biti kreću sa
potiskivanjem Osmanlija, s čime zapravo započinje konačno taj veliki rat za oslobođenje u kojem je sudjelovao sada i čitav hrvatski narod. Ono što treba reći je da su, to je bio niz sukoba koji su trajali gotovo 15 godina i u kojima je oslobođena čitava Slavonija, Banovina, Lika, Gajska i Krbava. Neki od vojskovođa, dakle tu su ti pojedinci bili sada važni koji su se isticali u tim određenim bojnim akcijama, jel? Oni su prodirali, na primjer, sve do Sarajeva ili čak imamo proboje do Skopja, međutim, bili su prisiljeni na povlačenje jer ih je u biti matica zemlja, odnosno Habsburška monarhija, sada trebala zbog nekih drugih sukoba u centralnoj Europi, najčešće zbog ratova sa Francuskom, u biti boreći se sa Francuskom za posjede u samoj Prusiji, jel, pa im je vojna sila bila potrebna, inače bi osmanska vlast gotovo sa cijelog Balkana već u tom razdoblju bila potisnuta. E sad, kako to obično biva, jel, u tim razdobljima, nakon što su vojno poraženi Osmanlije, nakon što su ostali bez jednog dijela svog teritorija i unutar njihovih, i unutar njihovih prostora, naravno, dolazi do jednog dijela ustanaka. Naravno, ustanke dižu pokoreni narodi, jer također nad njima Osmanlije upravljaju vrlo centralistički, naravno ne s nekim demokratskim metodama, jel? Pa je došlo do jednog dijela pobuna i na samom tom prostoru koji još uvijek kontrolirali Osmanlije dolazi i do velikog broja oformljivanja nekih hajdučkih skupina koje onda, da tako kažemo doslovce, autonomno upravljaju određenim pokrajinama na formalno osmanlijskom teritoriju, dok je biti hrvatska vojska bila u svom punom naponu, odnosno pod zapovjednicima hrvatskih banova, jel, u suradnji sa carskom vojskom. Možda još treba istaknuti to 17. stoljeće sa pojedinim zapovjednicima. Već smo zadnji puta govorili da vi mahom u tom sustavu, u tom korpusu vojnih zapovjednika imate jedan velik dio svećenika koji nisu birali biti vojni zapovjednici, koji nisu birali biti ratnicima, već je to bio kontekst toga vremena koji su morali prihvatiti s obzirom da oni formalno jesu smatrali da se nalaze u nekom obliku križarskih ratova. Jel? Tako je, vidjeli smo da je i utvrdu Sisak upravo su obranili svećenici, jel, koji su eto bili, tako kažemo, priučeni vojnici, ali u tom smislu treba spomenuti, na primjer, Franjevca koji je važan bio za oslobođenje Slavonije, Luku Ibrišimovića ili ličkog svećenika Marka Mesića. Oni su prije svega, ono radi čega su također važni, je činjenica da su pripremili narod na jedan širi ustanak protiv osmanlijske vlasti. Jel? Osim toga, ono što su uspjeli na jednom dijelu tog područja napraviti je bila činjenica da su cijelo vrijeme vodili tu dušebrižničku pastvu nad narodom koji je bio i u jednom trenutku raseljen sa svojih područja, te da su inzistirali na tome da se taj narod upravo vrati na svoje ognjišta. Naravno, kao što smo vidjeli, nikada se nisu vratili svi, međutim, vrlo je jasno da i bez tog napora njihovog, jel, pojedinačnog, čak vjerojatno se ne bi zapravo vratio nitko. Jel? Nakon ovih velikih pobjeda, jel, dakle i nakon mira u Sremskim Karlovcima,
Možemo reći da je oslobođena i čitava Ugarska, jel? Dakle, ugarski prostor također je radi te cjelovitosti bio izuzetno važan, jel? Hrvatska je vratila okupirani dio Slavonije i Srijema i taj banovinsko-lički prostor. I zapravo ono što kao epilog tu treba reći da je Hrvatska izgubila 4/5 svog povijesnog prostora i u biti sa ovim, sa tim sklopljenim mirom u Srijemskim Karlovcima, jel, ona je povećala svoj prostor sada gotovo dvostruko i imala je 40.000 km kvadratnih. Tako da u tom smislu možda možemo reći da se eto konačno, iako nakon više od 150 godina zajedništva sa Habsburškom dinastijskom obitelji, je Hrvatska ostvarila svoj politički, vojno-politički cilj. E sad, jedan dio tog stanovništva koji se nalazio bio na okupiranom prostoru, na hrvatskim povijesnim prostorima, to su bili ili doseljeni muslimani ili islamizirani katolici. Naravno, jedan velik dio katolika pristajao je na islamizaciju zbog, kako bih rekla, lagodnijeg načina života, odnosno dobivali su određene povlastice ukoliko su pristajali na islamizaciju. Dakle, jedan dio tog stanovništva nije prihvaćao sad tu novu sustavnu vlast Habsburgovaca ili Hrvatskog bana, već su pobjegli na područje Bosne i Hercegovine, dok je više desetaka tisuća katolika Hrvata, takozvanih šokaca, prešlo Savu i naselilo se u Slavoniji i samom Podunavlju. Dakle, to bi bio taj neki dio koji se veže za same migracije stanovništva. E sad, Venecija se uspjela proširiti posjedovno na štetu hrvatskih etničkih teritorija u Dalmaciji, ali kako god bilo, dakle, iako je tu bio taj teritorijalni gubitak, na neki način prihvaćalo se ono što je istaknuo sam Pavao Ritter Vitezović, kada je kao direktan sudionik svih ovih zbivanja u biti izjavio da je ipak to bila oživjela Hrvatska, odnosno ono što mi danas znamo kao Kroacija Rediviva. Jel? Dakle, kako god bilo, iako taj prostor nije bio onakav kakav je bio, dakle, prije 1493. Dakle, nije bio cjelovit, Hrvatsko kraljevstvo jest bilo rascjepkano, ali je ovo označilo jednu duhovnu, ekonomsku, kulturnu i materijalnu prekretnicu što se tiče hrvatskih zemalja. Naravno da su knezovi Frankopani i Zrinski dali svoj značajni obol upravo u ovim svim tim međuratnim fazama. Definitivno jesu najpoznatiji hrvatski velikaški rod. To ne samo iz razloga jer su organizirali pobunu protiv centralističke, netolerantne i protuzakonite vlasti, u smislu gdje ta vlast nameće situacije koje nisu definirane isključivim političkim sporazumom. Dakle, međutim, oni nisu, iako su možda danas najglasovitiji prema tome, upravo prema toj političkoj odrednici, moramo znati da su oni od 11. doslovce od 11. pa sve do 17. stoljeća hrvatski velikaški rodovi koji su sudjelovali u upravljanju hrvatskim povijesnim zemljama, bilo kroz, kao zastupnici kroz Hrvatski sabor, bilo kao veliki veleposjednici, bilo kao hrvatski banovi. Dakle, te dvije velike velikaške obitelji odredile su hrvatsku povijest,
definirale su hrvatsku prošlost, pa na neki način i sudbinu hrvatskog naroda i Hrvatske. Jel? Dakle, oni su bili nosioci i branioci hrvatskih povijesnih prostora upravo od osmanlijskih osvajača, međutim, bili su jedini velikaši koji su se vrlo jasno, ne samo da su se verbalno suprotstavili Habsburškom carskom apsolutizmu i već tada, da tako kažemo, sve više rastućem njemačkom hegemonizmu, već su taj verbalni dio kroz jedan dio diplomatskih i obiteljskih veza koje su imali širom po Europi, jel, nastojali pretvoriti u jedan doslovce pokret otpora. Ono što je bilo ključno i što moramo znati kada govorimo uopće o sustavu otpora, zašto je bilo važno što prije završiti sve te velike ratove koji su se vodili na hrvatskim prostorima. Pa dakle, kao što sam već rekla, u svemu je gospodarska podloga, odnosno ekonomska podloga, nije se mogao ostvariti dovoljan i kvalitetan profit i nije se mogla ostvariti razina življenja života koja bi zadovoljila i hrvatskog seljaka, koja bi zadovoljila i ne znam, tog hrvatskog velikaša i na kraju krajeva onda onoga koji ubire taj konačni porez, a to je bila zapravo država. U toj osnovi zapravo nitko nije bio zadovoljan. Tu je bila jedna, tako kažemo, teška situacija gdje je konstantno netko trebao nešto što bismo danas mogli nazvati doslovce socijalnom pomoći, a to nije bilo rješenje u biti niti za jednu od ovih skupina. Jel? Dakle, njemačka, odnosno pruska politika, a s njom onda naravno u paketu i habsburška politika, išla je za nečime u gospodarskom smislu što se zvalo merkantilizam. Dakle, to je bio jedan široko pojasni gospodarski okvir koji se temeljio na što većem izvozu dobara i na što manjem uvozu. Dakle, u tom trenutku, u tim okvirima takve gospodarske politike, hrvatski povijesni prostor i opet je bio potpuno zakinut, jer on zapravo nije mogao de facto izvoziti ništa nigdje, jer nije imao niti bazne, dakle, hrvatsko gospodarstvo tada nema niti bazne sirovine koje može izvoziti, zato što kompletna proizvodnja stoji, jer je ogroman dio prostora u okupaciji. Međutim, ono što je tu bilo sporno, ako temeljite cijelu gospodarsku politiku na izvozu, vama za taj izvoz trebaju putevi. Habsburška monarhija ima vlastitu mrežu puteva u austrijskim zemljama. Međutim, u hrvatskim zemljama te puteve drže hrvatske velikaške obitelji. Ono što isto tako moramo znati, dakle, sustav, odnosno mreža puteva i cesta na hrvatskom povijesnom prostoru svoj kamen temeljac postavila je u biti još u razdoblju antike. Vrlo malo toga se promijenilo, čak i u suvremeno doba, pa imate neke od suvremenih pravaca, cestovnih pravaca, koji nisu ništa drugo nego, da tako kažemo, osuvremenjivanje trase antičkog sustava cesta, odnosno antičke mreže cesta. No, oni su imali u tom trasiranju svoju logiku koju cestogradnja zapravo slijedi još i dan danas. Kada je propalo u biti Rimsko carstvo, s njim nisu propali ostaci, odnosno baština njihovog kulturnog i ekonomskog života, odnosno nisu propale ceste koje su oni gradili. Te ceste našle su se sada u novim teritorijalnim jedinicama sa hrvatskim plemstvom, hrvatskim kraljevima u vlasništvu. Oni su, dakle, preuzeli brigu o tim cestama, koristile su te puteve, jer ceste i putevi su bili preduvjet
za bilo kakav razvoj, a najvažnije za ekonomski razvoj. I dakle, u tom razdoblju, kako u samoj antici, tako i u srednjem vijeku, pa onda i u novom vijeku, onaj tko je vlasnik određene ceste, onaj tko je vlasnik određenog mosta, ima pravo naplatiti prijelaz preko tog mosta ili korištenje određenom cestom. Sad se vraćamo na dio merkantilističke politike. To je de facto značilo sljedeće. Ukoliko Austrija želi izvozno djelovati, na primjer, prema Osmanskom carstvu, što se također događalo, iako je formalno pravno bio rat između te dvije velike sile, međutim, trgovina nikada nije prestala između njih. Dakle, ukoliko Austrija izvozi nešto prema Osmanlijama, jedan dio tih puteva gdje ta roba putuje, oni će morati platiti upravo hrvatskim velikašima kada prelaze preko, a nužno su morali prijeći, preko hrvatskih povijesnih prostora. Najveća, da tako kažem, prepreka na tome putu bili su im upravo putevi koji su bili u vlasništvu Zrinskih i Frankopana, jer oni su imali najveći dio zemlje upravo kroz taj središnji dio Hrvatske. Kao što smo rekli, cijeli onaj dio je od Karlovca, Ozalj, pa preko Banovine, pričali smo zadnji puta o tome kako su Zrinski i područje Banovine, gotovo do samoga istoka, odnosno onoga što nije bilo još pod okupacijom prije oslobođenja i prije sporazuma Austrijanskim Karlovcima. Jel? Dakle, upravo taj, doslovce, jedna zaokružena teritorijalna cjelina bila je pod upravom obitelji Zrinskih i Frankopana. Ukoliko se htjelo krenuti pomorskim putem, upravo te obitelji držale su i recimo Bakar kao najrazvijeniju i najznačajniju sjeverno-jadransku luku u tom razdoblju. Jednostavno nije bilo načina da se zaobiđe nekakvo plaćanje tim obiteljima za provedbu te merkantilističke politike. Jel? E sad, jedna od teorija govori upravo o tome da je cijela priča o samoj takozvanoj uroti protiv Zrinskih i Frankopana, dakle i svemu onome što je Habsburška monarhija pokrenula u biti protiv njih, ispričano, odnosno na taj način potencirano u tom, da tako kažem, veleizdajničkom tonu, upravo zbog nemogućnosti da se taj merkantilizam provede na način koji bi financijski atributno zadovoljio u cijelosti Habsburšku monarhiju. Jel? Te da upravo zbog toga su ove dvije obitelji bile, da tako kažemo, na njihovoj meti za dakle, uklanjanje nekoga tko onemogućava što bolju provedbu merkantilističke politike za njih. Jer ono što je bilo dokazivo i što su Zrinski i Frankopani smatrali da imaju potpuno pravo i potpuni legitimitet, je upravo bila činjenica da cijeli niz dogovorenih odredaba na Cetinskom saboru 1527. zapravo nije bio poštivan. I to je njima dalo na neki način legitimitet da pregovaraju i sa drugim moguće zainteresiranim državnopravnim subjektima poput Francuske, pa na kraju krajeva i samih Osmanlija. E sada još nešto čisto da se kaže vezano na tu, da tako kažem, memoriju prema Zrinskima i Frankopanima, odnosno cijeloj toj priči koja se veže uz urotu, koja je ostala duboko kao simbol ukorijenjena u povijesti hrvatskog naroda, odnosno u nečemu što možemo nazvati kolektivnim sjećanjem. Naime, kolektivno sjećanje nije
nekakva puka i bezvezna fraza i nešto što je za historiografiju nebitno. Naime, ukoliko želite pouzdanu povijesnu informaciju, odnosno ukoliko želite činjenično točno prikazati neki povijesni događaj uz želju da ga apsolutno i razumijete i kontekstualizirate, ono što vam mora biti u skladu sa argumentima, sa dokumentima, sa nečime što je dokaziva povijesna činjenica, dakle, to je upravo kolektivno sjećanje. Jer kako god bilo, dakle, kolektiv pamti. Možda je najbolja suvremena poveznica na kolektivno sjećanje su recimo stradanja na Blajburgu i križnim putevima, gdje imate jednu veliku, jedan veliki disbalans, jednu veliku diskrepanciju između onoga što je pisala recimo službena jugoslavenska historiografija i onoga što je narod pamtio, odnosno onoga što je bilo kolektivno sjećanje koje se možda samo potiho u krugu obitelji prepričavalo. Jel? I tu ostaju zapravo povijesne historiografske rupe koje nisu dobro popunjene, u kojima je informacijski sustav zakazao i gdje vi onda dolazite do činjenice da iz neke povijesne situacije stvarate povijesni slučaj, odnosno kontroverzu koja to zapravo uopće nije. Jel? U tom smislu, kada govorimo o uroti Zrinskoj i Frankopanskoj, možemo reći da je, dakle, ta crta, ta linija između kolektivnog pamćenja i argumenata relativno zadovoljena. Dakle, odnosno kolektivno pamćenje to pamti kao izuzetno tragičan događaj, kao jako veliki gubitak za samu Hrvatsku, gdje se direktno utjecalo na slabljenje hrvatskih velikaških obitelji, što je onda značilo i da se direktno radi na slabljenju hrvatskog suvereniteta, jel, gdje onda prevladava i taj tuđinski idiom. On nije, dakle, taj element nije vidljiv bio samo i neće biti vidljiv samo isključivo kroz politiku i ekonomiju, na primjer, on će biti vidljiv itekako kroz kulturu. Dakle, kultura nam je onaj prvi nositelj nacionalne svijesti, nečega što možemo smatrati nacionalnim identitetom. U ovom smislu je on bio prije svega etnički identitet, jel? I nešto kroz što će se naknadno formirati nacija. Dakle, u tom smislu je Hrvatska stvarno ostala zakinuta za velikaške rodove koji su sigurno mogli biti vrlo dobri, vrlo artikulirani i vrlo ugledni i slušani nositelji nacionalne svijesti, na primjer u idućem stoljeću, a njihovi, dakle, obiteljski protagonisti, odnosno njihovi obiteljski nasljednici, nositelji možda nekakve druge narodne ideje, osim one ilirske, koju je verbalizirao, jel, i taksativno prikazao Ljudevit Gaj u 18. stoljeću. E sad, dakle, taj gubitak ovih obitelji, doslovce njihovo brisanje sa tog stabla velikaških hrvatskih obitelji, bilo je dosta dugo tabuizirano. Dakle, bio je zabranjen u biti svaki spomen ovih velikaških obitelji, teritorij im je bio konfisciran i to sa razlogom, a razlog smo sada objasnili, dakle, to je bilo olakšano provođenje merkantilističke politike. Međutim, kada se tek ponovno otkriva obitelj Zrinskih i Frankopana, kada dolazi do tog njihovog oživljavanja i do oživljavanja svijesti o tome što su oni predstavljali i kako su bili, da tako kažemo, idejni i faktični nosioci hrvatskog suvereniteta, to je upravo 20. stoljeće. I to 20. stoljeće, početak 20. stoljeća, biti će značajno i znakovito, dakle, za oživljavanje
mita o Zrinskima i Frankopanima s jedne strane, s druge strane biti će važno kao simbol otpora gdje će Hrvatska se uskoro naći u državnopravnoj zajednici sa Kraljevinom Srbijom koja također neće biti dogovorena i nikada u biti ratificirana u Hrvatskom saboru, a što je po svim državnopravnim aktima trebala biti, gdje će dakle ta priča uroti Zrinsko-Frankopana postati simbol otpora i simbol u biti obrane i državnosti i nacionalnog identiteta. Naravno, sukladno tomu je bila i pokrenuta i široka akcija prijenosa u biti njihovih tijela iz Austrije u sam Zagreb i u biti da su već oko 1920. godina 20. stoljeća bili prepoznati kao mučenici, kao velikaška obitelj i velikaške obitelji i pojedinci kojima je nanesena nepravda, dokaz je poput ovoga mučeni, dakle oni su prepoznati kao mučenici i kao velikaške obitelji koji su se na neki način založile za hrvatsku samostalnost i hrvatski suverenitet. Jel? Ono što je značajno, njih vežemo danas u suvremenoj historiografiji, najčešće za prostor Međimurja, međutim nisu ti prostori ono što je bilo isključivo važno na gospodarskom i kulturnom planu kada govorimo o Zrinskima i Frankopanima. Ovo je jedan natpis koji se nalazi upravo u samom Čakovcu, jel, na toj utvrdi, a ovo je u biti reljef iz Zagrebačke katedrale gdje stoji taj, dakle, ta fraza koja se i kasnije često koristila u biti samim situacijama hrvatske historiografije, jel, gdje se kaže navikon živik izgine pošteno, dakle, jel, u smislu njihove besmrtnosti, pogotovo zbog pokušaja koji su htjeli ostvariti taj suverenitet Hrvatske, da ne bude samo mrtvo slovo na papiru. Ovdje imamo i mačeve koji se čuvaju, a kojima im je odrubljena glava, iako treba reći da dakle, po tadašnjim zakonima za čin veleizdaje za koji su oni bili optuženi, trebali su dakle, im biti odsječene glave i po desna ruka, međutim, eto, ipak su uspjeli sami za sebe izlobirati u zatočeništvu da im se odreže samo glava. Jel, ovdje imamo neke od prikaza u biti zadnjih, prije svega zadnje večeri prije samog smaknuća, jel, iza njih je veliki znak križa, pod tim simbolom su zapravo i ubijeni, odnosno vjerujući u taj simbol, jel, i tu je jedan od prikaza smaknuća, odnosno kako je ono zapravo izgledalo. Ovdje imamo jedan romantizirani prikaz u biti oproštaja samog Frana sa svojom suprugom, jel, gdje je to jedna posebna, da tako kažemo, lirična epizoda koja možda je neprimjerena u smislu, dakle, stalnog ratovanja, krvavih pohoda, urota, izdaja, ali to je zaista jedna od najliričnijih epizoda
novog vijeka na hrvatskim prostorima. Dakle, nema nekog slučaja koji bi bio, da tako kažemo, tužniji, koji bi bio jasniji i koji bi bio tako konačan od samih oproštaja Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana sa svojim suprugama. U jednom trenutku ćemo upravo pročitati i njihova oproštajna pisma svojim suprugama u kojima se vrlo jasno vidi zapravo taj lirični subjekt i ono što je predstavljalo njihovo kulturno književno djelovanje. Jel? Ono što se općenito može reći o Frankopanima je činjenica da su oni krčki knezovi i da su u biti jedina obitelj sa jadranskih otoka koja se razvila u moćnu evropsku velikašku obitelj. Zapravo ne pratimo niti jednu drugu plemičku obitelj sa istočne obale Jadrana koja je uspjela tako snažan obol dati i na razini same Europe. Smatra se da potječu iz Gradeca, a prvi poznati član ove domaćeg dijela ove obitelji koji je bio plemenskog roda i kojeg imamo pouzdano utvrđenog kroz dokumentaciju je bio Dujam, koji je već u 12. stoljeću zapravo sklopio s Mlećanima ugovor o tome da je pristao biti mletački vazal i da će u njihovo ime upravljati otokom. Naravno, to je bilo pod određenim financijskim uvjetima gdje on plaćao neki oblik danka za to, ali je bio potpuno autonoman u toj svojoj upravi. Sjećate se kad sam govorila o toj snažnoj antičkoj, odnosno kasno antičkoj tradiciji, upravo ovdje zapravo taj origines, odnosno taj postanak obitelji Frankopan i govori u prilog tome, jer govori o Gradecu kao području s kojeg su oni došli. Naime, Gradec je bio i područje kojim je, dakle, u toj kasnoj antici upravljalo istočno rimsko carstvo, ali je ono u tom smislu bilo, dakle, kao nekakva granica između Franačke države, jel, i tog istočnog rimskog carstva. Međutim, vrlo dobro je funkcionirala u tom razdoblju i vrlo kvalitetno se oduprla svim onim seobama naroda, provalama naroda, svim onim rimskim federatima, jel, koji su sada već upadali u potpuno devastirano zapadno rimsko carstvo. Dakle, taj istočni dio carstva uspio je preživjeti te turbulencije kasne antike i ranog srednjeg vijeka i vrlo kvalitetno opstati, ali na tradiciji upravo tog rimskog svijeta i velikog dijela tih romaniziranih velikaških obitelji. S druge strane, Zrinski su se definirali kao jedna značajna srednjovjekovna hrvatska obitelj, dakle hrvatska loza koja je upravo za ovaj dio svoje opstojnosti do 17. stoljeća je vrlo značajno participirala u političkom životu Hrvatske. Dakle, utjecala je na političke, kulturne i društvene prilike, a po dolasku na području Banovine, dakle ne Slavonije, ne Banovine, dobila je u svoj posjed sjedište Zrin, te je postupno širila, da oni su također došli iz tog dalmatinskog zaleđa u biti na područje centralne, odnosno kontinentalne Hrvatske, jel? I sa tog područja zaleđa je sada dalmatinskog zaleđa je ušla i u neki drugi, odnosno drugačiji gospodarski ciklus sa svojim imanjima između rijeke Kupe i rijeke Une.
U njihovim rukama nalazila su se vlastelinstva Gvozdansko, Pastuški grad, Zavaški grad, Stupnički grad, Semidraž, Jamnički grad, Dobriljin, Podmilanski grad. Dakle, sve to nalazilo se, naravno, Zrin. Ono što, za razliku od Frankopana, koji su bili i u tom rano novovjekovnom razdoblju vrlo jasna i definirana stavka, dakle, Zrinski se nisu previše isticali, da tako kažemo, u tom nekakvom javnom djelovanju. Oni su bili prisutni, ali nisu bili toliko intenzivno u politici sve do 15. stoljeća, odnosno zapravo sve do tih prvih osmanlijskih naleta. Ono što treba znati, dakle, s obzirom da su došli sa područja Bribi, tamo su i razvijali vrlo dobre odnose upravo sa bribirskim rodom, te je Petar I. Zrinski baštinio posjede upravo Jakova bribirskog. Sve to, kao rekli, da su bili vrlo dobro obiteljski premreženi, umreženi, povezani jedni s drugima, kompletna ta situacija i ta činjenica dovela je do toga da su Zrinski uz Frankopane bili najmoćnija hrvatska velikaška obitelj u 16. stoljeću. Tim više je zapravo jasnije zašto je njihovo smaknuće, a onda i zatiranje zapravo svih preostalih živućih članova tih obitelji koje se naknadno nakon njihovog smaknuća, nakon smaknuća Frana Krste Frankopana i Petra Zrinskog dogodilo. Dakle, zašto je to bio toliko golemi gubitak? Dakle, Hrvatska u tom formalnom smislu nije imala vlastite kraljeve, međutim, to nije značilo da nisu imali vlastite vladare, odnosno domaće vladare iz domaće dinastije nakon Pakta Konvente 1102. Dakle, bez obzira što obitelj Zrinskih i Frankopani nisu bili okrunjeni hrvatskom krunom, već je tako slučajno da lokalno domaće etnički hrvatsko stanovništvo njih zapravo nije smatralo svojim isključivim vladarima. Njihovo ubojstvo u Bečkom Novom mjestu je ostavilo kolektivnu traumu na hrvatski narod u domovini. Uspon obitelji Zrinskih malo je intenzivnije započeo sa Nikolom III. On je proširio u biti najveći dio posjeda i to na račun Vranskog priorata i baštine bana Ivana Karlovića, jer je u biti s njim, da tako kažemo, sklopio dobar mirazni ugovor s obzirom da je oženio njegovu kćer Jelenu. To je bio jedan ovako od dobrih obiteljsko-investicijskih sporazuma koji je dobro urodio plodom. Dakle, kraj ove dvije obitelji Zrinskih i Frankopana dogodio se te 1671. godine. Ono što je to označilo je de facto slom pokušaja odupiranja nastojanjima Bečkog dvora da Hrvatskoj i Ugarskoj, sjećate se da smo spominjali i neke ugarske obitelji, nametnu centralizirani i apsolutistički sustav kakvim se u biti najvećim dijelom već upravljalo u austrijskim nasljednim zemljama poput Koruške, Štajerske i slično, na kraju krajeva i u samoj Češkoj. Sam postupak i ta njihova smrt, oni su 18. travnja osuđeni zbog uvrede kralja i izdaje zemlje. Već sam spomenula da su uspjeli izlobirati da im se ne odsječe podesna ruka. I ovu sliku što smo je vidjeli na jednom od ovih slajdova, zapravo ona, ona predstavlja tu noć uoči pogubljenja
kada su se njih dvojica zapravo posljednji put sastali i oprostili, naravno ovo je također romantizirani prikaz, jel? I u biti napisali oproštajna pisma svojim suprugama, Ani Katarini Zrinskoj i Juliji Naro Frankopan. Dakle, koliki je bio značaj tih njihovih oproštajnih pisama koja su, kao što sam već navela, možda najljepši primjeri lirike 17. stoljeća u Hrvatskoj, govori činjenica da je, na primjer, to pismo, oproštajno pismo koje je Petar Zrinski svojoj ženi, svoj službeni naziv Moje drago srce, već iste godine, dakle po samom pogubljenju Petra Zrinskog, prevedeno na nekoliko svjetskih jezika. Dakle, to nije kao politički događaj bio događaj koji je bio lokaliziran, jel, koji se odnosio samo na pitanje odnosa Habsburgskog vladara i, na primjer, hrvatskih velikaša. Jel? On je odjeknuo zapravo mnogo šire cijelom Evropom. Jel? A ujedno, kao što ćemo vidjeti, zašto je to književno djelovanje Zrinskih i Frankopana bilo važno? Zato što su oni biti dobro pretpostavili da upravo kroz jezičnu barijeru treba raditi na jedinstvu etnikuma i na toj osnovi stvarati nešto što bi možda u doglednoj budućnosti moglo postati nacionalno jedinstvo. Ponavljam, to će zapravo dva stoljeća, odnosno stoljeća i pol kasnije napraviti Ljudevit Gaj. Međutim, ne znači da je Ljudevit Gaj prvi došao na tu ideju. S te priče nastao je upravo u korpusu ove dvije obitelji i to zato što uz činjenicu da su bili priznati bogati, rado viđeni velikaši, moramo znati da je tu bila riječ o jednoj humanistički prvanoj velikoj strukturi. Dakle, oni nisu bili veleposjednici na način ih je zanimao njihov ekonomski interes. Dakle, oni su zaista bili predstavnici ljudi kojima su upravljali. Dakle, oni sebe jesu doživljavali i duhovnim vođama naroda. Dakle, kulturnim, duhovnim oblikovateljima i vođama naroda. U tom smislu zaista su bili velikaši, kvalitetni velikaši hrvatskog prostora. 30. travnja 1671. sva su gradska vrata u Bečkom Novom mjestu bila zatvorena i stratište na kojem su pogubljeni Zrinski i Frankopani bilo je okruženo vojskom, dakle za svaki slučaj. Mislili su da bi moglo doći do nekakvog pokušaja otpora, ono nešto Robin Hoodski, jel? A posebna je milost, to sam već rekla, im je bila oprošteno, im je bilo odsjecanje ruku. Ne manje važna činjenica bila je upravo ta da su lišeni plemstva i njihova imanja su postala konfiscirana. Inače, smatra se da je ova istraga, dakle, u slučaju predmeta Zrinski i Frankopan, odnosno te urote, bila dugotrajna. Obično su, da tako kažemo, te istrage bile vrlo kratke, odrešite. Međutim, ovdje se čak niti sama obitelj Habsburg nije usudila donijeti sudski pravorijek na brzinu, iako su ali kako će takozvano suđenje završiti, jel? Međutim, ono što su se trudili, svakako trudili su se stvoriti privid da se neki zaista pravni postupak tu održava, jel? I da je kroz taj pravni postupak u biti dokazano da su Krsto Frankopan i Petar Zrinski zaista počinili čin veleizdaje. E sad ću pročitati Petrovo pismo svojoj supruzi Katarini.
Dakle, ono i započinje tom rečenicom kako i glasi na neki način njegov naslov. Moje drago srce, nemoj se žalostiti svrhu ovoga mog pisma niti burkati. Polak Božijega dokončanja sutra deseti ore budu mene glavu i tvojemu bratcu. Danas smo mi jedan od drugoga srčano prošenje uzeli. Zato jemljem ja sada po ovom listu i od tebe jedan vekovečni velete, tebe proseći, ako sem te u čemu zbuntaval, al ti se u čem zameril, koje ja dobro znam, oprosti mi. Budi Bog hvaljen, jasan k srti dobro pripravan, niti se plašim. Ja se ufam u Boga Vsemoćnega, koji me je na ovom svetu ponizil, da se tulikajše mene hoće smilovati i ja ga budem molil i prosil. Komu sutra dojti, ufam se, da se mi naukupa pred njegovem svetem tronušem u dike veki večne sastanemo. Ja sam sve na Božju volju ostavil. Ti se ništar ne žalosti, ali je to tak moralo biti. U novem mestu, pred zadnjim dnevnim mojega življenja, 29. dana aprila mjeseca, o 7. ore pod večer, leta 1671. Najte gospodin Bog s moju mu kćerju Auroru Veroniku blagoslovi. Dakle, samo pismo Petrovo, iako na jednom arhaičnom jeziku, međutim, ono što se na prvi pogled zaista da iščitati je pokušaj stvaranja jednog specifičnog hibridnog jezika zapravo, jel, koji ima i štokavske i jako puno kajkavskih elemenata. U ovom konkretnom pismu zapravo nema čakavskih elemenata, iako ćemo vidjeti da je to bila u biti namjera kada su pokušali, da tako kažemo, i jezično utjecati na, na jedan dio književne povijesti, jel, iako se u samu gramatiku zapravo nikada nisu nisu lačali, jel, nikada se nisu prihvaćali tog dijela. Jel. Ono što bih još istaknula u biti u ovome dijelu je ta izuzetna nježnost i otvorenost, iako je znao da će pismo biti čitano u biti od svih struktura vlasti, te da vjerojatno zapravo njegova supruga Katarina neće dobiti originalno pismo, već možda nekakav prijepis, jel, da će ovo možda biti i zapljenjeno. Dakle, on kao odan suprug koji kroz ovo pismo definitivno možemo vidjeti da izuzetno ljubi svoju suprugu, dakle da taj brak, iako je možda na nekoj osnovi bio dogovoren, ali da je on bio konzumiran zaista kroz veliku ljubav i uvažavanje i onu elementarnu zaljubljenost, jel? Dakle, nije se libio biti otvoren u izjavi svoje ljubavi, što je jedna, da tako kažemo, rijetka otvorenost u društvu koje je još uvijek vrlo, vrlo formalno, gdje piše čak i te bračne poruke na jedan standardizirani način putem velikog dijela formula. Dakle, ovdje bi mogli reći da su hrvatske tradicijske velikaške obitelji cijenile na neki način i tu osobnu volju pojedinaca prilikom sklapanja brakova i da su ti brakovi bili ne isključivo i samo dogovarana, gotovo političko-društvena struktura, već i jedna intimna kako ceremonija, a tako i stil života. U biti, vrlo slično ćemo vidjeti i kod obraćanja Frana, Krste Frankopana, svojoj supruzi. Jel? Zato to i predstavlja jedan od najljepših liričnih momenata hrvatskog baroka, bez obzira što jel, po svojoj vokaciji u biti ni Fran Krsto Frankopan ni Petar Zrinski zapravo nisu bili dakle samo
pjesnici. Ono što je paradoks i pisci, jel, ono što je paradoks u biti ta njihova lirična strana, odnosno taj dio njihovog zanata, otkriti će hrvatska književna povijest tek u 20. stoljeću. Dakle, u trenutku kada se ona stvarala, dakle, u trenutku kada obitelj Zrinskih i Frankopana pišu svoja lirična djela, svoja poetska djela, oni su prepoznati u biti u lokalnom, kulturnom i društvenom krugu. Dakle, tu su na neki način potvrdili svoj status i u tom kulturnom djelovanju. Međutim, nisu se uspjeli probiti do onog segmenta kojeg trebamo nazivati književnom poviješću, i to upravo iz razloga jer je zapravo svaki spomen na njih bio dokinut. Dakle, toga trebamo biti svjesni. Ne sad samo da su njihove obitelji i svi pripadnici zapravo tih rodova Zrinskih i Frankopana koji su se nalazili na hrvatskim prostorima i koji su bili u direktnoj obiteljskoj poveznici, bilo s Franom Krstom Frankopanom ili Petrom Zrinskih, dakle oni su bili protjerani, ostali bez svojih imanja, dakle umrli su pod čudnim okolnostima, odnosno tim se obiteljima dogodilo nešto što nazivamo zapravo damnatio memorie u samoj historiografiji. Damnatio memorie nije nepoznat pojam i on se nije koristio u povijesti jedanput. Naime, još su stari Egipćani bili zapravo vrlo rado su se služili upravo tom metodom. Što je ona konkretno značila? Ukoliko je neki vladar ostavio, na primjer, po nekakvu upravljačku strukturu, evo, ako govorimo o Egiptu, na primjer, svećenici su bili gotovo jednako važni kao i sam faraon, jel, ta struktura vlasti. Ako se neki od vladara nije slagao sa tom vladajućom svećeničkom strukturom, on je u trenutku njegove smrti ili u trenutku preuzimanja vlasti od nekoga drugoga koji je postao faraon, jel bi obrisali zapravo svaku uspomenu, svaki spomen na tog faraona koji njima nije bio po volji. Vrlo slično su zapravo radili i Rimljani, zato nam je često, recimo, kod egipatskih faraona jedan dio je vrlo čest za rekonstrukciju, jer su oni sami radili to brisanje memorije, jel to je danas kao da obrišete nekoga iz svih baza podataka, pa ćete zapravo zaključiti da taj netko nije niti postojao. Jel? Ako mu obrišete sve fotografije sa Facebooka ili ako mu, ne znam, ukinete broj zdravstvenog osiguranja, ta osoba jednostavno ne postoji u sustavu, bez obzira što zapravo faktično možda u sustavu postoji. Tako da ta damnatio memorie nije bio oblik političke represije i odmazde koji su, evo, sada po prvi puta upotrijebili Habsburgovci, iako moramo priznati da je u novovjekom razdoblju više nije bio toliko učestao, s obzirom da je, zahvaljujući Gutenbergovom tiskarskom stroju, ipak prijenos informacija bio zaista nešto brži nego što je to bio, na primjer, u razdoblju kasne antike ili srednjega vijeka, pa nije bilo baš toliko jednostavno zapravo obrisati uspomenu na neku osobu ili događaj ili slično. Međutim, ovdje kod ove dvije obitelji, odnosno kod onih članova obitelji koji su ostali iza nositelja obiteljske vlasti, Petra Zrinskog i Frana Krste, jel? Dakle, to se zaista dogodilo. Inače, knezovi Bribirski iz starog hrvatskog plemena Šubića upravo su sa ostalim predstavnicima hrvatskih velikaških rodova sklopili onaj poznatu paktu konventu koju sam već spomenula jedan dio puta, dakle 1102. godine, s čime u biti uvodimo jednu ugarsku dinastijsku obitelj
na hrvatsko prijestolje, dakle iz roda Arpadovića, i u biti knezovi Bribirski svoj vrhunac dostižu početkom 14. stoljeća upravo preko onoga upravitelja, odnosno svog glavnog protagonista obitelji, Petra I. Šubića Bribirskog, koji je tada nosio i čast bana Hrvata, ali i onog ključnog gospodara Bosne, te je pod svojom vlašću imao cjelokupni prostor stare Hrvatske, dakle bez obzira što nije se nazivao hrvatskim kraljem, međutim, dakle, kroz državno pravno uređenje, odnosno sporazume prvo sa dinastijom Arpadovića, pa onda Anžuvinaca, jel, hrvatski ban je bio nositelj toga prava, pa je u tom smislu Šubić Bribirski i mogao biti nositelj upravo te vlasti. Međutim, moć upravo obitelji Šubić, sad smo vidjeli kolika je ta moć bila i to je bilo logično, naravno da je dinastija Anžuvincima to smetalo, jel? Dakle, za banovanja Mladena drugog, dakle, koji je bio inače Pavlov sin, već tada, dakle, ta obitelj mora Anžuvincima predati strateški važnu utvrdu Ostrovicu, u biti koja je oteta od strane Ludovika I. Anžuvinca. Jel? E sad, u tom smislu se pojavljuje sada utvrđeni grad Zrin, koji je od strane Ludovika I. biti predan Juriju Šubiću Bribirskom, koji je to tako spletom okolnosti postaje osnivač loze Zrinskih. Jel? Na Zrinskoj gori, tada je formalno taj prostor današnje Banovine potpadao pod onaj kraljstva koji se nazivao Slavonijom i sjedište ove obitelji, pa se od tada taj dio roda Šubića počinje nazivati knezovima Zrinskim. Jel? Rekli smo isto tako da to nije značilo za tu obitelj da je ona gospodarski tada bila stradala, jel? Ili da je bila gospodarski i ekonomski degradirana. Čak što više, oni su se itekako brže u tom smislu snašli i preorijentirali se na preradu metala, jel? I do razine da su u Gvozdanskom, o čemu smo zadnji put govorili, jel? Već imali pravu malu metalursku prerađivačku industriju. Jel? Zrin je naravno utvrda je bazna postojala, inače ono što treba reći o samom Zrinu, a što možda i nije toliko poznato u javnosti, dakle, jedan dio znanstvenika upravo početkom 20. stoljeća zbog niza izvedenica imena Zrin kao Srin i slično, smatrali su da je upravo to područje u biti rodno mjesto Svetog Jeronima, odnosno Stridon, jel? Tako da u tom smislu taj dio ima, ajmo to tako reći, za ono područje jednu veliku povijesno-baštinsku važnost i činjenica je da je upravo negdje tim transverzalnim putevima preko Trgovinske gore u biti išla granica između rimske provincije Panonije i Dalmacije, a kada se opisuje rodno mjesto Svetog Jeronima, ono zapravo po definiciji kaže da se nalazilo na samoj granici između Panonije i Dalmacije, što bi ovdje zapravo po definiciji i bilo. Dakle, često se vrlo pogrešno poima da je ta granica samo bila negdje u zaleđu Dalmacije sa granicom bila današnja granica suvremene BiH. Jel, jedan dio naravno te granice se protezao tim dijelom, međutim
onaj sjeverni dio granice upravo je išao u biti kroz južnu granicu današnje Banovine. Zato je ona bila toliko i važna. Uspon obitelji, rekli smo da je počeo sa Nikolom III., međutim, upravo na saboru u Cetingradu 1526. Taj Nikola III. Bio je onaj koji je najviše podupro Ferdinanda Habsburškog za idućeg vladara samog Hrvatskog kraljevstva nakon onog Jagelovićevog pada i u biti nakon što je poginuo u bici na Mohačkom polju. Sinovi ovog Nikole bili su Nikola IV. Šubić Zrinski i Ivan I. koji su u biti svoju slavu i slavu dakle, cijele obitelji stekli kao veliki borci protiv Osmanlija i u biti iskazali su tim ratovima veliku odanost upravo Habsburškoj dinastiji, te su za tu svoju hrabrost i srčanost nagrađeni jednim velikim dijelom posjeda i gradova kao što su Kostajnica, pa sam Medvedgrad na kraju krajeva u jednom trenutku, jel, dakle to je bilo konkretno širenje prema sjeveru, Čakovec, Međimurje, Ozanj i Bakar. Dakle, mislim da se tu sada vrlo jasno vidi kako su oni doslovce na neki način svojim posjedima povezali gotovo cijelu Hrvatsku od obale pa do ovog najistočnijeg dijela u koji se moglo ući s obzirom na sama osmanlijska zauzimanja, jel, koja nisu bila beznačajna. Čakovec je tu, vidjeli smo na kraju krajeva i na ovim slajdovima spomenika, jel, i počeo nalazi se kao što je ovaj na području današnjeg Čakovca, koji na neki način zapravo najviše truda si daje u baštinjenju tog imena Zrinskih i na neki način protežira tu vladarsku dinastiju, za razliku recimo od područja današnjeg Zrina, koje se vrlo malo veže za tu velikašku obitelj i u tom smislu ta baštinska priča je od toga da je loše prezentirana javnosti, pogotovo tog dijela, jel, do toga da u širim nastavnim sadržajima ovog spomena i povezivanja, dakle, Zrinskih i područja Banovine gotovo da i nema. Uglavnom, možemo zaključiti, dakle, da su Zrinski baštine ili posjede upravo kroz svoje ratne zasluge, sve od rijeke Mure, dakle tog dijela, jel, sjeverne Hrvatske do Jadrana. Mislim da je ovo najjasniji podatak zašto je zapravo trebalo napraviti konfiskaciju njihove imovine i tu se sada nadovezamo na tezu da je možda cijela ta priča o samoj izdaji, o uroti, gdje mi ne znamo uopće do kojeg stupnja je zapravo ta urota bila stigla, jel, u kojem dijelu su bili uopće određeni segmenti toga dogovoreni, jel, odnosno na što se urota točno svodila i što je ona trebala u svom nekakvom krajnjem obliku predstavljati, to se uopće ne zna. Ali je taj čin bio isključiv i potreban upravo da bi se izvršila kroz zakonsku regulativu otimačina te njihove zemlje. Isto tako treba tu sad spomenuti jednu zanimljivu stvar, a to je da je dio Nikolinih sinova kroz taj kraj 16. i početak 17. stoljeća, dakle Juraj IV. Nikola V., dakle bili su pristaše protestantizma, dok su recimo Nikola VI. I Juraj
peti, dakle onaj dio pripadnika obitelji koji su bili i hrvatski banovi i sudionici 30-godišnjeg rata, dakle, se opet povratili katoličkoj vjeri. Odnosno, mogli bismo zaključiti da je onaj dio zrinskih koji su bili na neki način više orijentirani ka posjedima u Ugarskoj i koji su bili na neki način više orijentirani prema, da tako kažem, toj sferi utjecaja iz Ugarske, pa malo i obiteljski. Dakle, oni su podlegli u jednom trenutku protestantizmu, što je bio, sad nije nužno njih naravno braniti zbog te odluke, međutim treba reći da je to u onodobnoj Europi zaista bilo u jednom trenutku svojevrsna moda. Iako mi ne možemo reći, dakle, koja se dogodila zbog određenog, da tako kažemo, katoličkog pretjerivanja u nekim europskim zemljama, na primjer poput Španjolske, a što je opet sve bila posljedica velikih geografskih otkrića. Jel? Međutim, to je ono što se događa na zapadu Europe. Dakle, u Hrvatskoj u biti taj element nije imao temelja, jer smo vidjeli da katolički svećenici djeluju uz bok, dakle, s hrvatskim velikašima direktno na bojnom polju, iako, dakle, to nije bila njihova vokacija, najmanje njihov duhovni izbor, jel? I zato je na području Hrvatske u biti protestantizam nikada nije mogao imati prođu, jer dakle, samo svećenstvo kao nekakav stalež nije imalo prilike prikazati neku, da tako kažemo, bahatost u tom svom religijskom kontekstu, jer jednostavno nije bilo novaca i sve je bilo koncentrirano na obranu i eventualno obnovu, a najviše na klasično preživljavanje. Tako da ta rasipnost ne možemo reći da je bila vidljiva na ikoji način u biti na prostorima Hrvatske. Jel? Sinovi bana Jurija, Nikola VII i Petar IV, također su bili hrvatski banovi i također su bili veliki hrvatski ratnici i istaknuli se kroz 17. stoljeće. Sada mi zapravo osim jedne snažne društvene komponente imamo snažnu političku komponentu i još snažniju vojnu komponentu. I naravno da svi ti elementi kada su se zapravo poslagali nisu bili dragi Habsburškoj dinastiji. Jel? Dakle, bilo je zapravo za očekivati da će doći do vrlo brzog pokušaja da se svaka ta pozicija moći u biti što prije ugasi. Jel? Ovaj nasilni kraj obitelji koji se dogodio 1671. Jel, uzrokovan je sukobom s Bečkim dvorom. Posljednji ban iz rodova Zrinskih, Petar IV, upravo je taj koji je izgubio život 34. Njegov šurjak, odnosno šogor, jel, bio je, dakle, Frank Krsto Frankopan, koji je također izgubio život s njim. Međutim, ono što treba reći da je uz kći Auroru Petar Zrinski imao i sina, Antona Baltazara Zrinskog, koji je doduše uspio doživjeti do 1703. godine. Međutim, također treba reći da je i taj njegov sin zajedno sa suprugom ostatak života proveo zatočen u tamnici u Gracu. Jel? Nikolin sin, Adam Zrinski, zadržao je u jednom trenutku, jel, te svoje posjede i časti, bio je zapravo dvoru potreban, ali je pod čudnim okolnostima poginuo 20 godina kasnije, 1691. u bici kod Slankamena i nije imao potomke, pa su eto čudom i njegovi posjedi ovoga puta ne oteti, jel, ali su po sili zakona zapravo pripali Bečkom dvoru. U biti s nestankom Zrinskih s povijesne scene, naravno da se znatno umanjila
umanjuje se bilo kakav otpor hrvatskog plemstva i dakle svi oni koji su i mislili da su stvari koje se događaju zapravo loše za taj neki njihov osobni suverenitet, nisu se nakon skršavanja otpora Zrinskih i Frankopana uopće usudili pomisliti na nekakve slične akcije. Jel? Krajem 20. stoljeća, to je ono što sam već bila istaknula, i počinje ponovno taj neki novi interes za obitelj Zrinski. Zapravo tek u biti slabljenjem državnopravnih veza sa Austrijom, prije svega, dakle već se vidjelo da su te veze užasne za još za banovanja samog Kujena Hedervarija, a pogotovo prije Prvog svjetskog rata i nakon njega. Jel? Dakle, tada ponovno raste taj, na neki način, ta želja za oživljavanjem istine o Zrinskima i Frankopanima, i tada u biti počinje to neko traganje za pripadnicima obitelji Zrinskih i Frankopana, naravno ukoliko su isti uopće negdje preživjeli. Tako je, na primjer, navodno pronađen jedan pripadnik obitelji Zrinskih u Grčkoj, međutim, ta tvrdnja do danas nije znanstveno valorizirana, iako ju je potvrdio Hrvatski plemički zbor, koji se smatra krovnom udrugom hrvatskog plemstva. Dakle, on je na neki način potvrdio autentičnost podrijetla tih pripadnika obitelji Zrinski na području Grčke. Prema tradiciji, to je grčka obitelj Zdrinijas, kada je jedan pripadnik obitelji Zrinski, dakle sa hrvatskog područja, pod imenom Martin, u biti ušao u službu, igrom slučaja, ali ušao u službu Mletačke republike, te bio imenovan vojnim zapovjednikom Mletačke republike na grčkom otoku Kefalonija. Podatak o tome je čak zabilježen u toj nekakvoj zlatnoj knjizi kefalonskog plemstva, u kojoj se navode razni, da tako kažem, navodi ovog prezimena Zrinski, kao što su Zdrin, Zdrinija, Zdrignija i sami Zrin, kao što sam i rekla da u nekoj od izvedenica mi možemo doći i do samog imena Stridon. Jel? Dakle, u drugoj polovici 19. stoljeća jedan dio te obitelji sa tog grčkog otoka Kefalonije preselio se u samu Atenu, a drugi članovi obitelji su ostali u Kefaloniji i dakle dio njih živi dan danas u Grčkoj. Jel? S druge strane, Frankopani su također uz Zrinske, jel, spadaju među najznačajnije, najpoznatije hrvatske velikaške rodove, i već smo rekli, jel, koliko su u biti bili poznati kao branitelji Hrvatske, gdje su također, eto, nastradali baš kao i Zrinski, upravo zbog tih svojih velikih posjeda, iako su također upravo poput samih Zrinskih upravo bili za to da Habsburška loza preuzme vlast nad hrvatskim zemljama, smatrajući to tada važnom odlukom za obranu hrvatskih zemalja od same turske, odnosno osmanlijske najezde. Jel? Već smo govorili o tom prvom krčkom knezu Dujmu. Najčešća imena koja su se povezivala upravo uz ovaj velikaški rod su Bartol i Vid, pa su se tako i izmjenjivali. Jel? U biti više manje svi frankopanski potomci su bili imenovani tim imenima, jel? Dakle, kao Bartol i Vid i u jednom trenutku, naravno, Fran. E sad,
Iako su se oni prvenstveno nazivali krčkim knezovima, dakle, i bili su imenovani upravo na taj način, kao krčki knezovi. E sad, postavlja se pitanje od kada onaj dio imena roda Frankopani, jel? Kada se on u biti u tom genealoškom aspektu pojavljuje, pa zapravo nakon već jednog određenog dijela njihove prisutnosti na tim krčkim prostorima dolazi do tog imenovanja. Čak neki povjesničari smatraju da je postojala velika potreba za identifikacijom sa nekim antičkim rimskim rodom, jel, gdje se zaista forsirala ta antička ostavština, odnosno baština na hrvatskim prostorima, i ne možemo reći da je to bio neznačajan segment. I na taj način u biti je obitelj uzela ime rimskog patricijskog roda Frangipanibusa, te u biti se od tada taj krčki knez, ono krčki knezovi, od tada u biti svom rodu daju i taj dodatni naziv Frankopani. Dakle, identificirajući se upravo kao nekakvi potomci zapravo rimskih patricija, što, budimo iskreni, zapravo nije moglo biti toliko nemoguće, s obzirom da su oni svoje origines imali na otocima koji su pripadali Rimskoj Liburniji, koja je bila zapravo jedna od značajnih teritorijalnih jedinica u Rimskom carstvu. I ono što moramo znati, zapravo Liburni su jako dugo imali, Liburni su imali jako veliku samostalnost zapravo cijelo vrijeme dok su za trajanje Rimske republike, pa onda trajanje Rimskog carstva, zato što su zapravo bili rimski saveznici. Jel? Oni nikada poput Delmata nisu pružali toliki otpor. Tako da je vrlo moguće da je jedan dio velikaških tih rodovskih obitelji imao zapravo posjede na Krku, kao što danas znamo da je, na primjer, cijela Istra bila žena upravo sa rimskim senatorskim obiteljima. Dakle, čak znamo da je carska obitelj obitavala na području Histrije i da je sam car imao svoje posjede tamo. Pa ovo na neki način ne bi bilo začuđujuće, s time što je još manje čudi da su se neke velikaške obitelji na hrvatskim prostorima pokušale zapravo identificirati, odnosno na neki način povezati se sa rimskom aristokracijom još, dakle, iz razdoblja onog dalekog trajanja zapadnog rimskog carstva. Jel? Nakon toga u biti i u svoj grboslovni nadnevak unose određene izmjene, odnosno, dakle, postavljaju ta dva suprotstavljena lava, jel, kao simbol Venecije, odnosno daju naslutiti da su na neki način vezani i za pokrajinu Veneto, ali više u biti u tom smislu i opet te tradicije rimskog carstva, jel, nego tog nekakvog novovjekog razdoblja koja, dakle, gdje ti u biti dva lava lome kruh, jel, frankere pane, odnosno što znači de facto doslovce lomiti kruh, jel. E sad, što se tiče njihovih posjeda, kao što je, na primjer, sama Liburnija kao pokrajina nekada je bila, dakle, ona se sastojala od otoka, jel, odnosno onoga što danas nazivamo Kvarnerom, jel, i samog kopnenog dijela, pa su tako i sami Frankopani imali posjede upravo u tom neposrednom zaleću, jel, Gacka, Dosunja, Cetingrad, Pounje, i tu, dakle, dolaze sada do tog doslovce graničnog dodira sa obitelji Zrinski, jel, Ostrovice i Skradin, odnosno oni idu sada na ono područje, da tako kažemo, prema Krki i Cetini, jel, vi znate da je taj dio se smatrao, da tako kažemo, originesom
hrvatskih vladarskih obitelji, jel, odnosno to se smatra onim, onim dijelom hrvatske pradomovine u trenutku kada zapravo Hrvati doseljavaju formalno, jel, na ovo, na ovo područje. E sad, ono što je bilo najznačajnije u tom dijelu je da su Frankopani, s obzirom na tijek osmanlijskih osvajanja, u biti ostali velikim dijelom upravo bez ovih svojih posjeda, što zapravo onda i ne čudi da su bili toliko jasni u toj svojoj borbi protiv Osmanlija, jer su uistinu imali i ekonomskih i društvenih i osobnih tendencija da ta imanja povrate, pa onda i ne čudi zašto su bili toliko u biti nestrpljivi i grubi prema politici samoga Beča, koja nije pokazivala, pogotovo u 17. stoljeću, zapravo neki širi interes da povrati što prije ta područja. Jel? Dakle, kada vidjeli smo kako se posjedi Zrinskih, dakle, protežu od Mure pa do samoga Jadrana, ovdje imamo, dakle, posjede od Bosiljeva i Severina na Kupi do Novoga u Vinodolu. E sad, kada, dakle, sve te posjede objedinite, odnosno kada ih teritorijalno zaokružite, vidite koliko su oni zapravo smetali toj austrijskoj merkantilističkoj politici, dakle, ekonomskoj politici, i koliko su smetali tom, da ne kažem, toj gospodarskoj tendenciji koju je Beč zamislio kao neku svoju gospodarsko oporavnu tendenciju, s obzirom da su i oni sami bili opterećeni cijelim nizom sukoba u središnjoj Europi. Dakle, ova je obitelj koja, vidjeli smo za Zrinske da oni zapravo u 16. i 17. stoljeću prelaze isključivo na tu nekakvu ratnu privredu, jer najvećim dijelom su u politici koncentrirani na politiku i vojsku. Međutim, u Frankopana ima i književnih djelatnika, jel? I moguće je upravo Frankopani u tu obiteljsku zajednicu Zrinskih i Frankopana uvode taj element književnosti, odnosno liričnosti, odnosno potrebe da se kroz jezični književni krug nekako da neki poseban obol i posebno mjesto hrvatskim velikaškim obiteljima. Jel? Knez Bernardin Ozeljski, na primjer, bio je sudionik bitke na Krbavskom polju. Također, on je u tom svom, da tako kažem, pokušaju obrane onog što je zapravo bilo neobranjivo, dolazi pred, dakle, njemačke sabornike i drži onaj svoj vapijući govor o tome kako je hrvatskim prostorima nužna pomoć. Dakle, upravo je Bernardin Frankopan taj koji prvi zapravo osvješćuje velikaše Europe o intenzitetu i opasnosti od osmanlijskog nadiranja i traži zapravo pomoć. Jel? Dakle, tada je već bio starac, on je preživio, dakle, bitku, jedan od rijetkih koju je preživio. Jel? I, na primjer, njegov sin, dakle, tolika je to bila tradicija, također je hrvatski ban i veliki ratnik protiv Osmanlija. Tolika je simbolika tog ratnog dijela obitelji Frankopan da su kasniji, obično ih se smatra i pravaškim piscima, recimo, jel, protiv Cihlara Nehajeva, upravo ga je istaknuo kao jednog od glavnih protagonista priče u svom povijesnom romanu Vuci. Jel. Zatim, ne znam, Vuk Krsto Tržački, jel, to su sve neki od obiteljskih protagonista koji su sudjelovali u ovim bitkama sa Osmanlijama, ali tu nam se kao možda jedan od najvažnijih književnih djelatnika zaista kristalizirala osoba u osobi Franu Krste Frankopana, koji je bio i prevoditelj i pjesnik, dakle, i senjski kapetan. Sve je to bilo u biti združeno u toj jednoj osobi i on se nije smatrao urotnikom na onoj razini na kojoj se smatralo
Petra Zrinskog, Petra prvog Zrinskog, jer je čak što više Frana Krstu Frankopana se smatralo, onako da tako kažem, nježnim dijelom te družbe, koji je na neki način se pridružio zapravo uroti koju je osmislio u političkom i taktičkom smislu upravo Petar Zrinski. Jel? Isto tako treba reći da su i njihova djeca jednim velikim dijelom naslijedila tu roditeljsku liričnost, međutim upravo zbog onoga što smo rekli, a to je damnacio memorije, to djelovanje i njihovoj djeci nije bilo dalje omogućeno. Ono što je još isto tako važno, koliko su zapravo Izrinski i Frankopani djelovali prosvjetiteljski, u punom smislu prosvjetiteljski, s obzirom da mi zapravo u tom dijelu prosvjećenosti ne možemo reći da smo bili na razini na kojoj je bio ostatak Europe iz poznatih razloga, jer govori i činjenica da su, na primjer, upravo Frankopani omogućili Franjevcima dolazak na otočić Košljun, dakle u tom krčkom akvatoriju. Jel? Čak im je za to, dakle, bulu za dodjelu samostana na tom otoku dodijelio i sam papa. Jel? Čak što više, krčki knezovi, odnosno Frankopani, sami samostan i obnavljaju. Dakle, Franjevci su naravno upravo u tom razdoblju novog vijeka bili glavni protagonisti i pronositelji pisane riječi i zato su Frankopanima bili važni. Inače, isto tako treba reći da, na primjer, i kroz 15. stoljeće Ivan Frankopan je bio jedan od ne možda toliko poznatih, ali svakako detektiranih pjesnika. Tu svoju ljubav prema prozi i poeziji u biti prenio je i na svoju kćer Katarinu. Jel? Inače, ona kasnije dakle, u biti ostavlja svu svoju ostavštinu, upravo, iako je bila u izgnanstvu, jel, upravo Franjevcima na tom otoku. Naravno, njezin uvjet je bio da bude pokopana u zemlji svojih otaca. Jel? A to pak govori u prilog koliko je bila, iako dakle formalno još nema nacije, ali bila svjesna etničke pripadnosti i pripadnosti kulturnom krugu, što je zapravo ovdje bilo još važnije. Jel? Dakle, ona uistinu je prenesena, odnosno njezini posmrtni ostaci su preneseni u biti na Košljun 9 godina nakon njezine smrti. Jel? Dakle, to se uistinu i dogodilo. Jel tako? Krsto Frankopan pisao je zbirku pjesama dok je bio zatvoren u Bečkom Novom Mestu, u biti dok je čekao samo smaknuće. Tada je nastao Gartlic za čast kratiti i u biti njegovo oprošteno pismo također je bilo gotovo jednako važno u tom liričnom segmentu, baš kao i pismo samog Petra Zrinskog, i ja ću ga za sam kraj u biti ovoga izlaganja još pročitati kako biste stekli dojam ovdje možebitno o nekakvoj jezičnoj sličnosti ili različitosti između dva pisca, jel, a to je Petar Zrinski i Frank Krsto Frankopan, kojima smo danas posvetili ovo izlaganje. Predraga i preljubljena Julio, moja draga, pošto mi je voljom neba i Božjom odredbom prijeći iz ovoga svijeta u drugi, da tako dadem zadovoljštinu za počinjene uvrede proti carskom veličanstvu premilostivoga gospodara, htjedoh te iz srca da zagrlim ovim redcima i reći ti posljednji s Bogom. Moleći te, moja ljubezna Julio, da mi za Božje milosrđe oprostiš kršćanskom blagohodsti, budeš li radi moje neobzirnosti morala trpjeti uvrede i muka. Isto te tako molim, draga Julio, da mi oprostiš svaku i najmanju uvredu koju sam ti nanio otkako smo se uzeli. Evo ga, dakle,
Iako je ovo naravno revidirana verzija, možemo zaključiti da je u biti puno, puno čitljivija, puno lakše razumljivija od verzije koju je Petar Zrinski u biti napisao svojoj supruzi. Međutim, poruke su im zapravo pune ljubavi, ono što je isto tako važno, kršćanskog duha sa kojim se identificiraju i u biti te nekakve, da tako kažem, osobne veličine gdje se ne boje prijeći na drugi svijet. Za iduća dva predavanja ostavili smo sada, dakle to isključivo na neki način književno i kulturno djelovanje ovih obitelji, ali i jedan širi prikaz hrvatskog teritorija u tom književno-povijesnom kontekstu, koji je i opet bio na neki način, ne da je bio, nego je isključivo vezan zapravo za ovaj dio povijesti koja je bila takva tegobna i teška na hrvatskom prostoru. I evo ga, ja ću s time sada završiti. Dino, da se čujemo. Halo? Jel se čujemo? Evo, čujemo se, podijemo sa problemom sa mikrofonom. Još se zahvaljujem na izvrstvom predavanju još jednom. Kao što vidite na slici, dragi sudionici, još sutra isto imamo na Vionisu u 3 sata. Ovim putem ja za svima zahvaljam na sudjelovanju. Zahvaljujem se Vatki na odličnom izlaganju. I vidimo se sutra. Vidimo se sutra. Hvala svima i doviđenja.